imate sve moguće odmore, slobodne dane, cijelo ljeto ne radite i plaće su vam sjajne. Vi gledate dijete koje kopni, najradije bih nekada rekla kako vas nijesti, pa to je vaše dijete. Pa jel vi vidite? Ja se ne mogu isključiti, ja sam učiteljica 24 sata. Taj se poziv živi. Mi ne sagorjevamo u smislu da smo umorni, nego nas emotivno nepravda ubije. Meni je bitno da poslije roditeljskog sastanka da znaju ok, kad odu, dobro je u sigurnim je rukama. To je njihov čitav svijet. Ako će zadaću raditi roditelj, djete ništa nije nužno. U prvom tjednu napravi nešto što je šok, nešto što djeca zapamte za cijeli život. Kakve su nove generacije djece? Nova generacija djece su izuzetne. Nova generacija djece, ovako. Dobrodošli u podcast Rastući s djecom i ovoga puta učimo nešto novo o sebi, o našoj djeci i o svijetu koji nas okružuje. Još jedna epizoda koju podržava HIP, na čemu im posebno zahvaljujemo jer bez njih ne bismo mogli ovako biti redovni i donositi za vas ovaj besplatan sadržaj za koji se nadam da vam se sviđa i da ćete podržati jednim brzim klikom na onu tamo jednu kućicu na kojoj piše pretplati se. To znači da je ovaj sadržaj vrijedan i YouTube jednostavno treba znati tu informaciju. Puno informacija dobijemo iz našeg društva, iz svega onoga što nas okružuje, a jedna od onih ustanova u kojoj se najviše informiramo svakako je škola, ali osim što je škola mjesto informiranja, učenja matematike, pisanja ili raznih drugih informacija, to je mjesto sklapanja prijateljstava, učenja empatije, solidarnosti i onoga kako drugi funkcioniraju, ali i kako se ponašati prema autoritetu. Glavni autoritet tamo su učiteljice i učitelji i trebali bi biti jedna vrlo važna osoba koja u suradnji sa roditeljem brine o pravilnom razvoju jednoga djeteta. Ali tu i tamo znaju se dogoditi neke nesuglasice. Danas ćemo čuti perspektivu učitelja da vidimo što oni misle o svom pozivu, odnosno jedna učiteljica je ovdje koja će govoriti u ime svih. Jesam ti velik teret dala? Superlativ i onda ali bude nekada i govorit ćeš u ime svih. Tanja Bevanda, učiteljica, majka, supruga, žena. Nisam ti dobro raspored vjerojatno postavila svega onoga što jesi, ali evo ajde, izvoli, predstavi nam se sama. Ana, hvala prvo na pozivu. Imam ja tu etiketu učiteljice koju stvarno volim i ponosno nosim, ali prije svega želim istaknuti da sam ja majka jedne divne djevojčice, zatim prijatelja kako svom suprugu i nadam se svim mojim prijateljima da se mogu osloniti na mene, a onda na kraju učiteljica što stvarno uživam i živim i ne mogu se odvojiti od tog poziva 24 sata. Uvijek je to negdje tu prisutno. Znači kad si doma ti si na jedan način bar mentalno u učionici. Da. Mogu misliti koje je to opterećenje. Pa to moj suprug zna jer je narativ učiteljice onako opširan s potrebom da do kraja pojasni. Pa kad tako pričamo o nekim stvarima, onda to ja znam nekada i nadugo i naširoko i to treba sve istrpiti. A onda i prema svom djetetu uvijek vi imate te neke kako učionici se ponašate, tako znam ja izletiti i isto tako prema svom djetetu. To bi trebalo tako. Tako da je nekako teško se odvojiti od tog poziva, jednostavno postane dio tebe. Mislim, i pretpostavljam da se ne mogu isključiti ljudi koji se bave tim pozivom jer je to ljubav prema djeci, vi to nosite, ne mogu se ja sad uključiti i bit ću učiteljica naredna 4 sata i ja se kad završim ja ću se isključiti i sad sam netko drugi. Mislim da to stvarno ne ide. Mislim da se živi, taj se poziv živi. 3. put već govoriš tu riječ poziv. To je poziv. Pa ja kad sam odlučivala da što bih to ja voljela da budem kad porastem, kad narastem, kako bi usmjerila svoje školovanje, meni je bila potreba da imam neku vrstu poziva. Od uvijek sam imala taj
unutarnji dio koji mi je govorio da trebam da pomažem ljudima. I pomisao da mogu pomoći nekog instant me činilo sretnom. I to je onaj neki lijepi osjećaj. To je neki, neću reći ponos, nego neki lijepi unutarnji smiraj kada pomisliš da možeš pomoći nekome. A kada postavimo prioritete, što je to ljepše, što je to divnije od djece. Mi njima trebamo pomoći, mi odrasli njima služimo, razumijete. I tako je pala odluka na to da budem učiteljica. Imala sam potrebu da ih naučim svim izazovima života, da im pomognem, da ih nasmijem, da ih ohrabrim, da postanem dio njihovog života. I volim i tu odgovornost, iako je izuzetno teška, to je stalno to preispitivanje samog sebe, jesam li možda nekoga oštetila. Ali mi je bila potreba da svaki dan ne ja njih naučim, nego nauče oni mene. Jer to kako oni razmišljaju i kako oni promatraju i svijet i nas, mi smo odrasli, izgubili tako što smo narasli i zaboravljamo kako je to biti dijete. A oni vas uče svakim danom kako je to stvarno može biti jednostavno i lako za dogovoriti i uraditi. Tako da je mjesto učiteljice i mjesto učionice jedna mala divna bajka. Vjerujem ti skroz, baš razumijem taj osjećaj jer kao ta je već poznata uzrečica od koljevke do groba najljepše je đačko doba, pa se u tom nekom đačkom razdoblju s tim ne slažeš jer misliš ajme sam moram učiti, onda malo odrasteš i shvatiš stvarno da si uživao. Ja se na cijelo svoje školovanje sjećam samo gomile smijeha, uopće mi dakle nije nešto ostalo šta smo mi učili, uvijek je bio neke nepravde, neki nastavnik, profesor ili osoba koja ti je u nekom trenutku nešto zasmetala. Pa te i to nešto zapravo i naučilo. Ali jako puno pozitivnih iskustava vezujem uz to i sad kad pomislim ti si nastavila živjeti to pozitivno jer te učionice su tako pune smijeha. Yes. Ne, mislim, ja to gledam kroz generaciju. Učiteljica uzme djecu svoju i sad barem ja izuzetno imam veliku tremu tog prvog dana nastave i imam veliku tremu prvog roditeljskog sastanka. To je meni, to su kao što ja kažem visinske pripreme 5 dana. Udahni, izdahni, polako, smireno. I sada trebate da to nekako pokušate zamisliti. U učionici vas čekaju djeca. Niti oni znaju tko sam ja, niti ja znam tko su oni. I sve je prvi dojam. Uvijek, koji u životu. Vama se na prvu svidi osoba. Kasnije ćete vi uspostaviti jel vama odgovara ta osoba, ne odgovara, ali taj prvi dojam je izuzetno bitan. I onda ja stanem ispred vrata, udahnem, izdahnem i kažem ajmo sada ploviti 5 godina. Ajmo molim te sada da plovimo 5 godina, proćemo sve oluje, bure, mirnoću, divnoću, sve. Ajmo sada. I onda otvorim vrata i uvijek to kod mene glasno, jasno, dobro jutro svako jutro ili dobar dan svaki dan. I onda vi već imate taj prvi moment. I onda polako promatrati njih, kako oni gledaju u vas. Neko već sad spreman, sad je on već full spreman, sve on zna. Imate nekoga koji onako sa strane. Pa imate vamo ekipicu koja se zna ne znam, iz vrtića. I sad već se polako formira tijekom tog dana, već imate otprilike sliku njih. A oni vas, i to mi je super, pogotovo prvi tjedan, i ja sam malo učiteljica, malo sam teta, malo sam mama, malo sam tetka. Znači, to su djeca, ali ja volim to što su oni slobodni. I onda vas nazivaju teto, mama, ne, joj, učiteljice. I to su sve lijepe stvari. A isto tako je taj prvi roditeljski meni izuzetno, nije stresan, imam tremu, imam veliku odgovornost. Već pretpostavljam imaš tremu baš za roditelje nego za djecu, ili? Pa nekako bitno mi je da roditelji dobiju dojam da ću ja stvarno da čuvam njihov cijeli svijet. A vi ste ograničeni na neko vrijeme koliko traje roditeljski sastanak.
Meni je bitno da poslije roditeljskog sastanka muž, žena, mama ili tata, nebitno tko je prisustvovao na tom roditeljskom, kad izađe i da kaže dobro je, čuvat će mi ga. Ajde, to je vrlo bitno. Taj moment meni je izuzetno bitan i onda se tu treba pripremiti. Nemate vi previše vremena. Morate biti jasni, glasni, morate biti topli, trebate otkriti dio sebe, da razumiju i oni da ja samo nisam učiteljica, da sam ja, ne znam, i mama, ili ne moram biti na kraju krajeva mama, mogu imati obitelj, ne moram imati obitelj, da sam ja sasvim jedna normalna osoba kao što su oni, koju će viđati, ne znam, po gradu i ostale stvari, ali je vrlo bitno da taj dojam sigurnosti oni razviju, a ja da im predočim, jer tog momenta ćemo imati jednu jako dobru suradnju. Tako da je taj prvi roditeljski sastanak poprilično ključan. Pogotovo ako se mi ne znamo. Ja sam eto imala sreću u nesreći, pošto sam dugo išla za poslom. Dugo godina sam radila po različitim školama i uvijek vi dobijete generaciju i ja sam nepoznanica. Roditelji uopće ne znaju tko sam ja. Niti ja znam tko su roditelji. Ja sam iz jedne škole došla u drugu školu. Da. I onda je vrlo bitno da se upoznamo u tom kratkom roku i da negdje imamo već startan cilj, a to je samo dijete. Da. Znači to je. I bitno mi je da znaju, ok, kad odu, dobro je, u sigurnim je rukama. Jer mi moramo biti iskreni i realni, to je njihov čitav svijet. Pa je, oni to je baš... dali dijete nekome. Vjeruješ da sam zasuzila kad si to rekla, jer pričali smo i prije, znaš da sad ja spremam svoje dijete u školu i ti spremaš svoje dijete u školu. I čak mi je to super kako ti kao učiteljica, svejedno kao mama to proživljavaš i jako emotivno taj baš moment sigurnosti, jer ta osoba je sad nekako kao da pomalo i uzima tu središnju, tu tvoju ulogu, jer možda će se više pitati šta je učiteljica mislila. Ti si kao već jedan dio svog odnosa si izgradio sa djetetom, sad dolazi ta jedna druga nova osoba koja je jako, jako važna, čije ti povjerenje, ljubav, također naklonost želiš zadobiti iz te pozicije djeteta gledano. Netko će to probati na neki način poštivanja i lijepog odnosa, netko će možda izvlačiti viđenost kroz one malo neke neugodnije momente i ružna ponašanja i zato je važno da učiteljica je dovoljno svjesna svoje uloge, da zna da to dijete dolazi kao dijete, da ga ona usmjerava i vodi kroz cijeli proces, a ne da njegovo ponašanje je usmjereno prema njoj u smislu kao sad se namjerno meni tako ponaša. Da, ne, mislim, opis ponašanja djece unutar učionice su koji ponašanja te djece kući kupuju pažnju, to je pozornost. Doće dijete u učionicu koja je jedinac i koji je navikao da je sva pozornost usmjerena ka njemu. Da. Od mame, tate, bake, djedova, tetki, nebitno je. Znači, epicentar je svega. I to dijete će normalno u jednom momentu kada uđe u kolektiv osjeti zašto onda nije prozvala mene? A zašto meni nije to? Ali to je sasvim prirodno i normalno od djeteta. Mislim, vidite, i mi kada smo u društvu pa imamo potrebu nešto pa nas ne gledaju, ne slušaju, ne doživljavaju i nama ili postane dosadno, pokupimo se i odemo, a oni baš i ne mogu se pokupiti i otići. A nisu još emotivno sazrijeli da shvate da je to normalno, da su oni takvi. A isto tako se događa situacija da mi jednostavno moramo da razumijemo te sve dječje potrebe. I ništa mi nećemo riješiti s tim. Dobro, smiri se, moraš se lijepo ponašati. To moraš je nezgodno kod djece. Bilo bi lijepo kada bismo to tako i tako. Znači, to je isti usmjereni narativ, ali različito izgovore. I izaziva manje otpora.
Tako je. A vidiš, odmah si mi ono, note to myself i kod kuće je isto. Jer baš u pravu si. A mislim, čak ja to negdje u pozadini znam, ali opet ujutro kad se žurimo, moraš se sad obut, moramo ići. Odmah nam moraš ti odmah tlak. I tebi kao odrasloj osobi na neko moraš, jel da? I zato je vrlo bitan taj startni narativ između učiteljice i djece. Znači, vrlo je bitno da ih mi naučimo. I uvijek govorim roditeljima na prvim roditeljskim sastancima i stalno ponavljam, sad sve više i više govorim to glasnije. Znanje je relevantan pojam. To nikada ako nikoga nije došlo u isto vrijeme. Mislim, budimo realni i iskreni, promatrajući same nas i kad se sjetimo, znači, našeg školovanja. Nama su neke stvari išle izuzetno lagano, a neke stvari smo se patili i na kraju, ko što kažemo, to sam samo nabubao. Eto, samo forme. Bez razumijevanja. Mm-hmm. Da bismo tek nakon nekih 10 godina postali svjesni onoga što smo mi naučili. Jer znanje nije informacija, to je vrlo bitno roditeljima objasniti. Ako dijete posjeduje niz informacija koje ne zna koristiti, znači to nije znanje, to je samo informacija. Nama je bitno da dijete kada usvoji znanje i kad god ono dođe, ono je dobro došlo, mm-hmm. da ga zna koristiti. Ok, znači učili smo, ne znam, promjene u prirodi tijekom proljeća i sad još kalendarski proljeće nije krenulo i sada šetamo, ne znam, otišli smo negdje u prirodu i ono, ja vidi mama ljubičice, pa to je kada kreće proljeće. Ok, to je znanje. Da. To je prvi vjesnik proljeća. Ok, to imamo znanje. A kada dijete to dođe, kaže prvi vjesnici proljeća, to je informacija koju on ne zna koristiti. Mm-hmm. Nije koristiti. I onda ja uvijek ohrabrujem i roditelje i učenike da je znanje proces, da kod nikoga ne dolazi u isto vrijeme, da kojim slučaju ne padne im na pamet da uspoređuju djecu. Ja ne volim da se ja uspoređujem sa drugim učiteljicama. Ne volim da se uspoređujem s drugim ljudima. Ja sam jedna individua koja je ovog momenta mogla da da najbolje što je moglo. I tako je isto to dijete tog momenta dalo najbolje što je moglo. Jer mi učitelji znamo koje dijete uči vrijedno svaki dan i radi. I možda mu znanje kasni, ali ga je ružno sasjeći u korijenu. Ja i roditelj koji bi ono rekao, a kako na primjer Ana je naučila odmah, a ti Tanja evo već 15 dana i ništa. Da, nemoj. Da. Ti si tog momenta svjesno ili nesvjesno sav njegov trud i rad, to je svaki dan rad, pomnožio s nulom. To se ne smije raditi. Mislim, ja znam da smo mi brzopleti. Ja znam da smo mi ljudi koji imamo toliko nekih usiđenih poštapalica, rečenica u našem govoru. Nešto što koristimo je da nismo ni razmišljali kako će to utjecati na nekog drugoga, pogotovo na djecu. I tu stvarno trebamo biti oprezni. Da. Ne možemo mi kako Ana može, Tanja ne može. Ili kako je Ana uspjela to, a ti nisi. Mm-hmm. To stvarno trebamo da izbjegamo. To su rečenice koje moramo našoj današnjoj djeci izbjegavati. Mislim, nekada su djeca to totalno drugačije tumačila. Drugačije smo, neću reći odgajan, mi se svi isto odgajamo. Na isti način se mi svi odgajamo. I nekada i sada. Samo je vrijeme koje nas okružuje drugačije. Da, dobro. Djelomično se slažem, jer promijenila su se i ponašanja, jer nas je kao i vrijeme i društvo i promijenilo. Ali da, upravo si baš da zastanemo malo i promislimo kakve rečenice upućujemo, zašto ih upućujemo i šta to toj drugoj osobi znači. Ali u ovom što si malo prije govorila, pao mi je jedan pojam na pamet, a to je naučena bespomoćnost za koju me jako strah, a imam dojam da je do učiteljice, hoće li dijete doći do neke naučene bespomoćnosti. U smislu to što kažeš, treba djetetu vremena, nismo svi isti i neće svako dijete usvajati znanje jednakom brzinom. Okay. Ja se sad, evo baš osobno ću to reći, jako bojim te kritike usmjerene na osobu, na to dijete, na način ti sad to ne znaš i onda dijete to čuje i pomišlja ja to sad ne znam, vrijedi li se truditi i najčešće se
onda tu dijete i povuče i ne trudi se, a možda mu je samo trebalo više vremena. Ja uvijek govorim da je naš poziv postao puno izazovniji iz jednog razloga što naše djeca su puno više informiranija. Da. I roditelji su nam informirani. I roditelji imaju ajmo reći problem, ali dobrim dijelom i razumijem. Previše su zaštitnički nastrojeni prema svojoj djeci i ja to stvarno razumijem jer živimo u ludom vremenu skroz. Mm-hmm. Opasnost je na svakom koraku. Nekako su se i naši međuljudski odnosi su se poremetili, slabo vjerujemo ljudima i kompletan ovaj način života, sve ovo nekako je doveo do tog jednog momenta. Sada, bitno je naučiti djecu radnoj navici i da rad i trud se uvijek na kraju isplati. Mm-hmm. I da ako misli da je malo dao, a da je mogao još više, onda treba dozvoliti to još više. Ne pod moranjem. Ne to da doće dijete kaže, ali ja moram vama. Onda vi znate da je to dijete pod nekim stresom, pod nekim pritiskom. Ali ako mu vi dozvolite danas malo, sutra malo, prekosutra malo, on će zaokružiti ono što je imao potrebu odmah pokazati. Mm-hmm. I zato smatram da mi učitelji ne smijemo biti robovi vremena. Mislim, mi znamo, ok, sad traje 45 minuta. O meni niko nije rekao da on mora trajati 45 minuta. Ako je radna atmosfera, super. Ako su meni tek djeca uhvatila radnu atmosferu i super razumiju, na primjer na nekom 35 minutu tog sata, ja ga neću prekidati. Ja ću ga prekinuti kada sve to završi, pa ću im dati 5 minuta odmora. Mislim, bitno je da učitelji nisu robovi forme i tog vremena. Ja sam ova generacija, ja sad sam učiteljica 2. razreda i danas smo pravo ponosni. Danas smo završile pisana slova i sad sam ja dala njima svima diplome male napravila. Jer su se baš trudili. A pritom je to velika prekretnica u obrazovanju kod djece, jer je to sada forma koju sve kreću s pisanim slovima i teže i čitati i pisati i sad svo njihovo obrazovanje ide usmjereno ka pisanim slovima i sad to je velika stvar. Meni je to velika stvar i onda ja je to i njima je to velika stvar. I sad ja promatram njih kako je to bilo kroz 1. i 2. razred. Bilo je toliko padova pri čitanju. Slovkanje, slogovi, riječ, grč. Pa vi gledate djecu da je ono u grču, da je to na rubu suza. Pa meni teško bude jer vidim da je to pritisak koji ne stvaram ja. Onda ja zovem roditelja, onda govorim nemojte da stvarate pritisak, polako. Onda ja opet promatram, pa onda opet zovem. Ja sam najdosadnija učiteljica. Onda kažem, nemojte polako, doći će nekam. Ali još nije, nema veze, polako, samo puste, nemojte grč. Jer mi nikad, roditelji, mi ne možemo da zamislimo kako to izgleda u učionici. Vidite. Mi sad znamo da u učionici par učenika ne čita dobro, ostali dobro čitaju. I sad kad dođe red na njih da čita, onda ovi svi koji znaju da čitaju, gledaju u njih. A to je prirodno, to je normalno. I sada, njima je učionica sve veća i veća, oni su sve manji i manji, glas je sve tiši i tiši i vi vidite da je to panika. I to njima ne treba. Oni najbolje usvajaju i najbolje uče kada nisu opterećeni. Tako je. Kada nemaju pritisak. I oni tada najbolje. Ali vi kada, na primjer, razred, ja sam svoje tako i naučila. Svi moji učenici koji su imali problem da počnu čitati, bilo to riječno slogove. Ma. To je bio partija u učionici. Tog momenta. To je aplauz. To je bravo. To nema popuštanja. To je samo bilo taj. Možeš.
Tu sam, na primjer, naučila sa ovom generacijom da je bilo neke stvari koje sam pokušavala objasniti i sad ja vidim da ja i sata u sat objašnjavam, ali da to ne ide. I onda primijetim da djeca sebi puno bolje međusobno objasne neke stvari. Sam ja imala učenicu koja je došla i rekla, slušaj, ja mislim da bi to trebalo vidi, sad ćemo ovako, matematički zadatak, ovako. I djete je shvatilo. Ja sam do tada tjedan dana pričala non stop, objašnjavala, ali nije išlo. Negdje i mi zaboravimo da jezik koji koristimo, u stvari narativ u kojim se izražavamo, možda nekada nije dovoljno primjeren njima, da ne razumiju neke riječi. I sad vi imate tu prirodno, dijete je stidno pa neće pitati, i to je najgora stvar koja se može dogoditi i njih uvijek treba posticati. Pitaj, digni ruku, pitaj. Ne postoji glupo pitanje, ne postoji glup odgovor, sve to ima svoj razlog. Pitaj, razgovarat ćemo i doći ćemo. Tako da, ako se stvori dobra atmosfera unutar učionice, ako ja kao učitelj svoj autoritet gradim na prijateljstvu, na razgovoru, na podršci, slobodno dozvolim sebi ako napravim pogrešku da me dijete ispravi što je loše u tome, ako nemam problem s nekim megom, ako imam taj suživot s njima, tako ćemo reći da sam ja na njihovom nivou tog momenta da bih i razumela neke stvari. Ako nemamo problem s tim i formiramo takav jedan razred, mislim da se ne bi mogla dogoditi ta pogreška što si mi ti rekla, šta ako stvori strah. Mislim, slažem se. Bitno je da smo podrška, da sam zato ja sam i to malo i oni adresirala na učiteljice, jer bez obzira na to koliko mi svoju djecu hrabrili i unaprijed pripremali za nastavu ili bilo kakve situacije u kojima će oni imati i frustraciju ili strah, i mislim to je sve prirodno, to sve ide, imamo to uvijek kroz cijeli svoj život, ovisno o raznim situacijama u kojima se nađemo. Neće to nikad ni prestati, ali ipak je to jedna velika prekretnica i ta prva iskustva ti određuju zapravo cijelo školovanje. Sad kad ti promisliš, učiteljica sad idućih 4 godine ti je praktički kažem broj 1 tvome djetetu. Znači sad će se više boriti za njenu naklonost jer tvoju već ima, recimo. I bit će jako važno kako se ona ponaša. I sad ako ona tebi tvoj nekakav crtež vrati i kaže ovo ti ne valja jer nisi dobro nešto nacrto, stvarno pomislim da će to dijete reći ok, meni ovo sad ne ide, ima li se smisla trudit ako sutra opet to donesem i dobijem opet isti takav komentar, znaš? Nažalost toga ima, ja moram biti iskrena, ima, svugdje ima, mi smo svi učitelji različiti, mi smo svi nastavnici različiti, na kraju mi smo svi kao ljudi različiti. Tako je. Svi mi postavljamo neke svoje kriterije, svi mi imamo, ja to uvijek kažem, neki stil predavački. Ja se sjećam kroz svoje školovanje, bilo je različitih i učitelja i nastavnika i profesora i uvijek su bili zanimljivi oni koji su imali pomalo drugačiji stil predavanja, koji su bili više nekako prijateljski nastrojeni prema svima nama u odnosu na onaj neki kruti autoritet kao tipa sjedi, ustani, slušaj, tišina, piši, prepisuj, jesi spakovao, što se nisi spakovao, kupi stvar, doviđenja. Da. I sada, i dan danas među nama ima nas različitih. Ja to uvijek kažem, krenemo od toga prvo kakva je naša osobnost. Ja sam kao osoba izuzetno nasmijana, aktivna, svestrana. Ima i toga i ne skrivam da uživam u crtićima i ne skrivam da uživam u dječjim romanima koje čitam iznova i to su stvari koje mene oduševljavaju i dalje ne skrivam da sam dijete koje će i svoje dijete pokupiti, sad ćete da se naljute, pobjeći iz vrtića, idemo na sladoled. Ajmo. A zašto, mama? Pobjegla ja s posla, ajde idi iz vrtića, idem moj sladoled. Bože, mama. Mislim, to tete znaju kakav nam je ritam života moga i Oliverovog, da je užurban i da nekad fali, da i ja nekad imam potrebu da je negdje omilujem na pola radnog dana. Da. Ali hoću da kažem da i taj, inače karakter naš, kakvi smo mi, utječe na to kakav ćemo biti predavač. Je. Ja mislim da danas dolazi vrijeme drugačijih učitelja. Imamo te neke nove generacije i uvijek kažem, mi smo Ana tu ista generacija, pa smo mi ove najčudnije generacije. Mi smo se rodili sa prvim televizorima
Nismo imali telefone, nismo ih poznavali. Prvi internet nam je bio dial-up. Nikada nismo imali pristup informaciji kao što danas ljudi imaju pristup informaciji. Mi smo tražili informacije u udžbenicima, pa smo razvili da čitamo, išli smo u knjižnice i ostale stvari, ali smo mi prihvatili tehnologiju, jer se nama tehnologija odjednom dogodila i poslala nam je posao. Tako da ja uvijek kažem, mi smo ova generacija koja balans generacija. Mi razumijemo i ove prije i razumijemo i ove sadašnje i možemo otprilike negdje da vidimo kako bi to moglo u budućnosti da izgleda. A mi imamo sada generacije učitelja koji nemaju ovo što smo mi preživjeli prije. Jer su to mlade djece. Su to već došli na red? Jesu došli su na red. Došli su i oni na red. I to su ovo 2000 i neko godište, što ja smatram možda su kao mali, a oni već rade. I onda kad izračunam, da. Pa to ima godina, nije, ali ostali su negdje na mali. To su moderni učitelji. Oni žive modern svijet. I ja sam to primijetila kroz unazad 3 godine. Imala sam ekipu studenata na metodici iz prirode i društva. I bila je divna jedna, njih je 3 bilo, vrhunski 3 studenata. I sad ja promatram njih kako se oni pripremaju za nastavu, kako oni razmišljaju, kako crpe izvore, kako crpe motivaciju, kako formiraju sat. Ja onako uzbuđena sva, vidi, mogu ja nešto da naučim. Mi smo se školovali i odgajali da nam je prvo znanje. I takvi su nam bili učitelji i nastavnici. To je moraš, to se moralo. Kako ne znaš čitati? Kako ne znaš čitati? Pitanje. Nije zašto ne znaš. Kako ću ti pomoći neko? Kako ne znaš čitati? Odmah. A oni su drugačije su se školovali i imaju, neću reći za razliku od nas, ali imaju više tu neku profesorsku empatiju i igraće se i neće držati samo suhe sate, bit će malo inovativci, nije ih strah zakoračiti malo dalje. I ja mislim da će doći vrijeme da će ova nova ekipa učitelja, nastavnika i nas naučiti mnogo čemu dobro. Ne vidim da je crno. Nekako uvijek imam taj strah. Nemoj da je crno. Ne može biti crno. Ima njih. Oni će biti odlični. Dolaze nam odlični. Jer nama dolazi generacija djece koja je totalno drugačije Taman te hoću pitati. Educirala. Kakve su nove generacije djece? Nova generacija djece su izuzetne. Nova generacija djece ovako. Oprosti, prvo da te pitam, koje si godine prvi put radila, prije koliko godina? Prije 14 godina. Prije 14 godina? 42. Dobro se držiš. Kakav ti je dojam sad unatrag, eto tih 14 godina, puno se toga dogodilo unatrag 14 godina. Možeš li ono procijeniti, dobro, ajde i ti si sazrela i drugčije ti je iskustvo i drugčije si se ponašala, ali ako možeš neku paralelu povući samo sa tim, znači sa svojim prvim godinama rada i sa ovim sada, kakva su djeca? Kupanje je više od rutine. To je mali ritual nježnosti. Hip Baby Zanft pjena za pranje s ekstraktom biobadema nježno čisti lice i ruke već od prvog dana života. Bez sapuna, pH neutralna i ne peče oči, savršena za osjetljivu dječju kožu. A sada uz omiljenu žutu patkicu stižu i limitirana izdanja, ružičasta vila i plavi muzičar. Hip, nježna njega, sada nježnija nego ikad. Djeca su najbolja i divna su i svaka generacija nosi svoje. I to što nosi svoje, to treba održati. Ne treba ih kalupiti prema sebi, nego ih treba pustiti da pokažu što mogu, pa ih nekako sjediniti u jednu sinergiju. Nama se događa, na primjer, vizualno imamo jedan problem, a to je problem stvarno digitalizacije i tempa života. Nije velika razlika 14 godina, to je stvarno ništa. To je jedno osnovno i srednje. Djeca su prije 14 godina, mogu reći, bila puno pokretnija, razigranija
danas su djeca, neću reći da su tromija, nego im je i donekle ok taj sjedilački stil. Tako ćemo se nekako postaviti. Onda unazad 14 godina u generaciji bi bilo 1 do 2 djece koje je nosilo naočale. A sada imamo skoro svako drugo dijete koje ima problem sa vidom i nose naočale. To je znači narušeni vid, jeli nije stečeno nešto da je to urođeno, nego se to događa. I imamo nešto što je interesantan fenomen, ali mislim da mi slabo govorimo o roditeljima. Nama dolaze djeca koje znaju sva slova, sve brojeve, a ne znaju neke osnovne stvari. I bitno je roditelje ohrabriti, jer ova zadnja godina pred početak škole je kaotična i nama roditeljima. Uvijek se treba da zna slova. Ja ne znam sva slova. Dođi sjedi da te naučim slova. Ili ne znam, znali brojeve. Ne znam, dođi vam da te naučim brojeve. To je totalno nebitno. Nama je bitno da nama dođe u razred dijete koje zna osnovne stvari o sebi. A to je da se zna samo obući, da zna da je to njegova školska torba u kojoj stoji školski pribor o kojem se on treba brinuti, da je to njegova briga, da pokuša da zapamti što je njemu za domaću, što bi trebao sutra ponijeti, da zna kad je gotov sat kako se obući, otići sam do WC-a, vratiti se sam do WC-a. To su bitne stvari. Jer vi kad imate dijete koje je roditelj naučio osnovi samostalnosti, znači samostalio se, vi imate dijete s kojim možete da dohvatite sve vrhove vrhova. A vi ako imate dijete koje zna slova, zna brojeve, a ne zna voditi računa ili ne zna koja je bilježnica ili pita 10 puta, a hoću li ovom olovkom, je li sigurno crvenom, a mogu li ja narančastom ili ću malo ovo svjetlijom crvenom. Znači, vi imate onda dijete koje ne zna da prati osnovne naputke rada, ne zna razliku između bilježnice i ostalih stvari, teško se obuče, ima problem otići na WC jer zna da ne zna sam, pa ga je stid, pa onda trpi, pa imamo problem, ne možemo otvoriti vrećicu, bocu i to su te stvari koje jednostavno smo mi roditelji vis-a-vis nekih trendova ili ne znam već čeka i ne znam što nam se dogodilo i ne znam gdje smo izgubili zdrav razum. Dovelo nas je da zadnju godinu, najljepšu godinu djeteta koje bi trebalo da se igra do iznemoglosti i to ne neke sada aktivnosti nego slobodne igre jer napokon razumije vrijednosti slobodne igre, zna zašto treba da igra grančara, taman je shvatio zašto treba da bježi s jedne strane na drugu stranu, shvatio je da sad kad se zaleti sa one ljulje, ako malo dalje skočit će u travu, neće dole u pijesak pa se neće povrijediti, tek postaje svjesno. Mi smo došli u situaciju da ih tada strpamo u kuću, uči, moraš, kako ćeš doći tamo kod tete na upisu, a ne znaš pročitat, ne znaš napisati svoje slovo i mi smo ukrali im najljepšu godinu. Da. I ja ne razumijem zašto, mislim, teško je roditeljima i ja razumijem i da je stid pitati, ne znam, evo i radim i trudim se i školovanem se, kako ću ja sad tamo doći i reći neko, ja vidi ove, ne znam, osnovno vezano za svoje dijete. Pitaj. Što moje dijete treba da zna prije početka nastave? Što je najbitnije? Sad, u prošloj epizodi smo baš to komentirali kao kako je puno tečajeva za sve, pa ja sam to tada spomenula. Sad će se možda neko naljutiti, jer ima ih koji jednostavno u nedostatku posla su od toga krenuli praviti biznis priprema za školu. Kako smo došli do toga da nam djeca trebaju ići na pripreme za osnovnu školu? Pa čekaj malo. Ja stvarno, evo, meni je to... Sorry ljudi, ali stvarno ne razumijem. Ali evo, još da nešto kažem. Znači, sad kad si to rekla za učenje slova prije škole, osobno sam baš mišljenja da to ne treba raditi i ne radim to sa svojim djetetom. Ali nedavno mi je jedna mama rekla, svi ti oni to pričaju, ne treba, učiteljice kažu ne, mi ćemo to učiti, onda mi to kao i učimo pravilno i s koje strane i sve, dobro, ajde, sve to ima smisla, ali onda kaže djeca ne mogu stići. Zato što je više od pola razreda došlo što već znaju
I onda sad tvoje dijete se stalno je iza njih. I onda neki roditelji koji možda, zdravorazumski im je jasno, to će djeca učiti u školi, skuže, čovječe, pa od njih 20, njih 18 zna. Ispade samo moje dijete došlo u školu, stvarno da u školi tek uči slova. Tako će meni biti izgleda. Što ti kažeš sad na to? Jel ti učiteljice učiš svoju malu doma već o slovima? Sram te bilo. Ima to. Moja generacija sada bila je njih pola koji su znali sva slova i pola njih koji nisu uopće znali slova. Meni je bilo tada bitno negdje da odmjerim vrijednosti, jer je vrlo bitno da djeca razviju radnu naviku. Dobro. Jer u tom momentu djeca koje znaju slova vrlo lako mogu izgubiti radnu naviku. Da. Zato što on to zna. Da, i to njemu ide brzo, to je dosadno i onda od 45 minuta aktivnog sata on radi 10 minuta i ostatak vremena je to slobodni prostor. Jer učiteljica mora sada uzeti rukicu pa objasniti kako će pisati dijete koje to ne zna. Da. Sad, tu je vrlo bitno kako se postaviti. Jedno drugo možemo puno pomoći. Vi kad stavite dijete međusobno, ono koje zna pisati, ovo koje ne zna pisati, da jedno drugom pomažu. Prvo, ja hoću da sam kao ona jer ona zna, a meni je drago što ona meni pomogla jer ona zna. A kad ih postavite da tu nema razlike u vrijednosti između jedno i drugo, da su podjednake, onda se i osoba koja zna osjeća korisno. Tako je. I vi ste tog momenta samo prebrojali smo, znamo koliko ih ima, sad ćemo uraditi rotaciju sjedenja i jedno drugom će moći pomoći. Nije problem nikad ni dodati više. Mislim, ako dijete može i ako dijete grabi, ne mora nitko u razredu znati da sam ja dala više da se uradi. Da se ne bi neko osjećao manje vrijednim. Da. Vi uvijek možete uzeti i zanimati djecu. To je vrlo bitno kako ću se ja postaviti kao učitelj. U stvari, je li meni stalo? A naravno da mi je stalo da imaju svi radnu naviku, jer ako nemaju radnu naviku u drugom razredu je to kaos. Jer je to nedisciplina, pričanje, vi možete govoriti što god hoćete, to je, uopće vas ne doživljavaju. Što možemo s radnom navikom ususret škole? Djeca imaju potrebu da crtaju i imaju potrebu da boje i u suštini to je potreba kad se ne mogu izraziti do kraja verbalno. Oni to znaju izuzetno pretočiti na crtež. Malo kad obratimo pozornost po crtežu, svašta se može vidjeti i stvarno djeca imaju tu potrebu. Radna navika, ajmo biti ustrajni, obojiti do kraja. Nemojmo im to malo i gotovo. Ajmo biti ustrajni. Ajmo malo pomalo, od malog papirića. Kako to ide? Tu se uzme mali papirić iz bokića, obojit ćemo njega. I njega ćemo obojiti 2 dana. 3. dan ćemo uzeti malo veći list. I tako ćemo 2 dana. Sljedeći ćemo uzeti malo veći. I vi širite format na nečemu što ono voli. A razvijate finu motoriku, razvijate upornost, razvijate koncentraciju i radnu naviku. Jer dijete dođe kada treba, mislim, veliki A4 format treba obojati, to nijedno dijete ispod nekih 25-30 minuta ne može. Vi tu već imate radne koncentracije, prisutnosti otprilike 11-12 minuta, sad već ovo ostalo ide mehanizam. To je već ruka uhvatila mehanizam, jer kad se boji po tom listu, sve ono gdje se ne smije preći je direktna koncentracija. Znači dijete je direktno usmjereno, ok, ne smijem da pređem, bojim. I sad je tu sve više likova, jer vi povećavate, imate više likova i sad dođete na to da vi imate super, to je 12 minuta koncentracije u tom razdoblju idealno. Da. A ima radnu naviku. I to je mic po mic. Ništa to ne dolazi preko noći. Tu ima dana kada su vrhunski, ima dana kada je pad, pa imam dana kad se ja kao roditelj pitam, pa jesam li ja u odnosu na svoje dijete znam se pitati, pa moja Tanja, kada ona neće, kako će druga djeca? Ili tad se sjetim, moj bi tata govorio, on je prosvjetni djelatnik bio jedno vrijeme i on govori, kaže, mene tamo sluša preko 100 tuđe djece, vas 2 me ne slušate kao u odnosu na mene i na sestru. I onda ja ovako se nekad zapitam, rekao, isto ko moj tate razmišljam,
Ali to su sve izazovi roditeljstva. Mi nemamo savršenu djecu, mi nemamo mašine, mi nemamo strojeve, mi imamo djecu koji imaju uspone i padove, imamo djecu koji su danas fantastični, sutra malo manje fantastični. Na kraju krajeva mi imamo djecu koje je večeras leglo zdravo, sutra se ustalo prehlađeno, ne može da diše, sve je propalo taj dan, sve što smo zamislili. Da. Samo nekako imamo osjećaj da mi roditelji to sve nekako pretraumatično shvatamo. Stalno trčimo za nekim vremenom i ono što je meni, a toga sam svjesna i to vidim, nismo prisutni u njihovom životu. Znaš, Ana, nije prisutnost figura fizički da ja stojim pored svog djeteta. Prisutnost je slušanje i razgovor i toga je sve manje i manje. Slažem se. Biti u odnosu, a ne samo čistiti pokušaj. Samo sebe 100 puta uhvatim. Dođem na kraj dana koji smo proveli zajedno, 3-4 sata, neka zajedno sad kad su radni dani ne možemo više. I mislim se, pa djeco moja, vi meni nedostaje. Onda skužim šta, nisam stala, znači roba, suđe, nebitno nešto. Ono, baš se uhvatim da fali te prisutnosti. A iz prisutnosti ćeš dobiti suradnju. Tako je. Poštovanje, ljubav, sve. Čak i to kad kažeš tu tatinu rečenicu koju vjerujem da svi roditelji koji rade sa djecom prožive u jednom trenutku, da tamo mi funkcionira, a kod mene ne funkcionira. A to je zato što ti tvoje dijete ima slobodu. Tako je. Pokazati cijeli raspon neugodnosti koje neće pokazati nekom autoritetu negdje drugo. Tako da to je zapravo i u jednu ruku pozitivno. Nekakav blagoslov da tvoje dijete ima slobodu da te ne sluša. A ne, mislim, ja uvijek kažem, znaju djeca i u učionici ne slušati. To uvijek dođe i to je jedan prirodni bunt u rastu i sazrijevanju djece. U stvari to je potreba probijanja granica i ispitivanja granica. I ja barem ne gledam na to kao na nešto loše. Smatram to da je to odraz postajemo inteligentniji, pametniji. I sada mi polako pokušavamo da vidimo koliko su moje granice kao učiteljice. Koliko mi to možemo probiti. I to se uglavnom događa u drugo polugodište prvog razreda, jer su oni već tu malo upoznali, pa sad će oni malo, to je sasvim normalno. Treći razred je isto skok. Tad se već lagano u razredu osjeti koja je simpatija svih curica, tko je prirodni vođa, tko će biti najbolji u sportskim izazovima unutar učionice, ko će najljepše crtati. Vi već to točno vidite, a i oni međusobno vide. I to je 5. razred koji je tad su već oni u dobrom predpubertetu, tada svašta nešto se događa kod njih, vi imate i bunt i otpor i umor, naglo počnu rasti. Svašta se događa u njihovom tijelu od promjene hormona i svega. Curice više nisu curice, one male koje su ušle kod mene i ja to uvijek mjerim po zagrljajima. Kad mi dođu u prvi razred, to se meni ovako dovede. Ja vas moram zagledati, a kad smo već 5. razred, to su sad već curice moje visine. Čovječe, da. I onda je sasvim normalno da se svašta nešto događa kod njih. Tako da imaju i tu taj potrebu, neću reći neposluha, nego je zašto sam to morao? To je pitanje. Zašto moramo to učiti? Moramo li? I uvijek slušajući njih shvatim da djeca konstantno koriste moramo li. Zašto moramo? Ali to je tako prirodno i ljudski. A mi smo tako licemjerni. Kad to djeci zamjeramo, a mi 100 stvari koje ti dođe na poslu, misliš se ne da, misliš se. Ali ti si osoba, mozak ti je razvijen, biologija je odradila svoje. Tako je. A sa djetetom koje je tek u razvoju, koje čak nema ni razvijen mozak biološki, niti količinu iskustava da može razumjeti posljedice, ti kažeš kao kako to nisi, pa 100 puta sam ti rekao. To sam mužu neki dan rekla, ako bude ovo slušao, a sve će ne slušao. Šta nešto djeci govori kao šta oni trebaju, kažeš svaku večer leću na vrijeme, nijednu večer nisi legao na vrijeme, zaspeš na kauču. Znači nedisciplina. Tako je. Pa obrati se sebi prvo. I koliko si sam sebi puta rekao i ti si čak i svjestan posljedice, ali opet džaba. I onda
to je taj problem nekako očekivanja od djece na konto onoga šta smo mi njima kao dali kroz te upute, neka objašnjenja i sve to. I sad su naše očekivanja, mi smo ti objasnili pa ti to nama vrati. Dijete zapravo uopće nije u trenutku nekom svoga razvoja da ti to može vratiti. Mislim, nama dolaze djeca koje, ja tu uvijek govorim i roditeljima, mislim i otvoreno kad pričamo, mi nekako ne stignemo da se rasteretimo od nekih stvari i realno pogledamo sliku. I takav mi je osjećaj. Nama dolaze djeca već iz jedne zajednice, to je njihova obitelj. Znači, i dolazi već s nekom osnovom. Kakvu je osnovu dala obitelj? Dala je najbolju koju može. I mi tu nemamo što osuđivati, niti što misliti da je moglo bolje ili nije moglo bolje, jer nitko ne zna koliko se tko trudio i koliko je tko dao svoga slobodnog vremena, uložio. Ili zašto ne može dati. Naravno. I sada ja uvijek govorim kako su nama u tom prvom razredu, dok se oni malo ne počnu mijenjati, djeca stvarno obrazac ponašanja svojih roditelja. I svjesna kako će to izgledati, ja sam sa svojim Oliverom imala problem. Ovo je najbanalniji primjer. Znači, kod mene Oliver kaže kom ne voli ništa. Tipa je raštika biža. Oliver je muž, samo da dodam za gledatelje. I sad to nije sin, Oliver je muž. I sad se događa situacija, ja znam što će da bude problem. Ja govorim njemu, sad je Marta već krenula i u vrtić i sad je to hrana. Ja govorim, slušaj me, ja sam napravila vrtićki meni kući. Što kuhaju tete, to ti je danas. Rekao, ne moj slučaj da si napravio neku promjenu izraza lica. A kamo li da si rekao da to ne voliš ili da to ne valja? Ovako, ja to stvarno moram jesti. Rekao, slušaj me, sad po starinski, na noć ću ti ugurati, ali samo je pojedi, da ona vidi. Mislim, to je stvari da ona mora da vidi. A ti rekao, poslije jedi što go hoćeš, ali kad se sjedne za ručak i ako je to za ručkom, znači ako se to spremilo i to je za ručkom, izvoli jedi. I sad ja tako, kroz svoj posao kako sam vidjela, sad tako ja ispravljam neke stvari da se ne bi događale ovdje. U međuvremenu smo, zavolili smo i slatki kupus i kiseli, nije to loše. Rekao, samo treba dati priliku. Samo priliku treba dati. Ali u prvom razredu kad dođu, ja točno vidim opis ponašanja po djeci, kako to. Inače su djeca izuzetno otvorena i uvijek pričaju što se događa kući, što se dogodilo kući i sad već polako vi možete da sklopite sliku. Sad, s obzirom da naše djeca imaju problem općenito ishrane, i to što mi uvijek ćemo poletiti za nekom grickalicom, jeli? Ja roditeljima govorim i stvarno su poslušni i djeca jako dobro jedu. Ja govorim njima, rekao, slušajte, ajmo ovako, prvo ćemo ekonomično. Ja sam na roditeljskim sastancima izuzetno otvorena i pričam i ne treba mi roditeljski sastanak da bi ja nešto trebalo da pročitam, ja ga se zovem kad osjetim da imam potrebu. I onda ja fino njima kažu, rekao, ajmo ovako ekonomski. Jedna čokoladica i jedan čips je negdje oko 3,5 konvertibilne marke puta 5, to vam negdje 17-18 maraka puta 4, izračunajte koliko je to mjesec dana. Rekao, to je hrana koja će samo da im napravi problem. Prvo što nije hranjiv, obrok, drugo što djeca pojedu šećer, oni su neuhvatljivi. I da ja kažem, prostite djecu, ja nisam stvarno ni Spiderman, ni Superman, ja ne mogu da letim za vama. To je tako, to je prirodno. Ja. Da. I onda sam ja njima dala prijedlog, ajde da jedemo nešto što imamo kući, pa neka sudjeluju oni u pripremi, nek naprave sami sebi sendvič. Pa nek se ponese voće, nek se ponese banana. Pa onda u tome jedna mama došla i rekla, ja učiteljice, super, ja pravim domaći sok, imam domaćeg soka, je li vama problem? Nije problem nikakav. Mama donese, mi umjesto sokića koje oni kupuju, pijemo domaći sok. Pa super, čovječe. Ali je vrlo bitno animirati i objasniti im, jer mi pričamo sada u uzrastu djece koje ima naučeno dnevno spavanje. Sad, bili oni u vrtiću ili ne u vrtiću. Ima djece koji imaju mogućnost da idu u vrtić, ima djece koji nemaju mogućnost da idu u vrtić ili ostaju u kući vis-a-vis mama ili tata ne radi, nebitno je. I sad vi imate taj ritam gdje je prirodno negdje poslije ručka da djeca legnu spavati. I sad zamislite drugu smjenu. Meni dođu djeca u drugu smjenu
Prošao je prvi sat i drugi sat je moment gdje prirodno sa njima spava. A to su djeca koje su prije bili ili u produženom boravku, ili su jednostavno kući bili, ali je to buđenje rano. Idemo na posao, bit će tu baka, oni su svi budni. Ti si nešto doručkovo, prošetao malo s bakom ili si nešto radio i došao si u školu. Znači, ritam dana 7:30. Da. Reći. I sad mi pričamo da je to 2:15, 2:30. Vi samo vidite ovo. Njima se spava. Spavaju li? Nekada. Dogodi li se? Malo, da. Pusti malo učiteljica. Samo razred, šutite. Vi vidite da ne možete. To je lako. Vidim ja to je borba. I onda vi kad još na to dodate hranu koja njima nije zdrava. Da. Nemojte. Bolje pojesti, ne znam, tipa jabuku ili nešto, neće biti gladni. On će doći kući, ručat će, neće biti gladni. Ali to je nešto što i samo mrvicu probudi, malo im lakše bude. Tako da to nije samo, ja uvijek kažem, nije samo učiteljica dođe i reći, otvori bilježnicu, piši to i to, nego su to neke stvari na koje konstantno upućujete. Ja stalno ispravljam djecu. Tu sam kao moja prva učiteljica. Nekada je to bilo bitno da su djeca ispravljena radi kralježnice, pa bi znali stavljati rukice iza stolice, da se malo ispravimo. Poslije rada, kod me bi učiteljica rekla, stavite malo rukice, samo da se ispravite i lijepo to sve što se skupilo, da se lijepo ispravi. I onda ja njima uvijek govorim, uvijek ih uvlačim pod stolicu, ispravi skroz. Djeca imaju potrebu, a i to jednostavno samo treba promatrati. Kod nas djeca stavljaju nogicu pod sebe. Stavljaju 2 nogice pod sebe. Sjede ovako. Znate zašto? Vrati mi se ovamo da te mogu rezati za real, jer to je tako važan podatak. Samo malo obratimo pozornost. Djeca kada su, imaju svoj tablet ili imaju telefon i sad mama i tata to ograničavaju, ja to znam preko svojih roditelja, nije to sada da oni mogu koristiti dan i noć. To imamo nadzor, koristi se toliko. Nikad ta djeca to ne koriste u ovom položaju kao da pišu. Uvijek se oni nekako, sad će ružno zvučiti, ali se zavale, znate, ovako, pa stave nogicu ispod. I onda meni dođe u školu i sjene isto tako u tom položaju. I onda djeca stalno ispravljam, spuštam dole nogice, prvo radi protoka krvi, krvotoka, svega ispravlja, radi očiju, vida, odnos ruke, papira, oko papir. Mislim, to sve funkcionira, mozak je podrežajan, on sve upija, on upija obrazce ponašanja, to se lijepi negdje, skladišti. I stalno moram usmjeravati i stalno moram ispravljati te stvari. Ali to je jednostavno, vi kad samo i malo promatrate, onda vidite što se događa. A što se događa u tim nekim međuodnosima razrednim? Mislim, kod tebe su mala djeca, vjerujem da to ne dolazi do nekih slučajeva, nadam se, isključivanja nasilja nekog oblika, bilo verbalno, fizički ili ekonomski, čak i slične stvari. Pretpostavljam, evo sad ćeš mi ti reći šta se stvarno događa, toga ima, čini se sve više. I očito nešto što djeca nose iz kuće je manjak empatije. Da. Sad, kako ti kao učiteljica potičeš njihovu međusobnu suradnju, prihvaćanje, empatiju i viđaš li te oblike nasilja bilo koji? Mali istraživači trebaju velike pauze, ali zdrave. Hip grickalice su uravnoteženi među obroci od pažljivo odabranih biosastojaka, bez dodanih aroma i sa slatkoćom isključivo iz voća. Hrskave, lagane i prilagođene malim ručicama, kod kuće, u vrtiću ili parkiću. Zabavne za djecu, ukusne i za odrasle. Hip grickalice. Zadnje 2 generacije u prvom tjednu napravi nešto što je šok, nešto što djeca preplaču i nešto što djeca zapamte za cijeli život. I kad se dogodi, i ako se dogodi neka vrsta nasilja, osjećaju krivnju. A jednostavno je. Ja ničim izazvana izdesem ovako malo crveno srce i pričam ja njima kako, šta ovdje kuca, pitam djecu, što ovdje kuca srce, što je to? Pa to je učiteljica organ, pa kako onda radi, pa radi ovako, pa kako radi, pa kuca. Dobro. Što se događa kad smo više stari, kada nam se ugasi žive, pa kaže, srce prestane da kuca. I onda ja izvadim crveni papir, privučem stolicu, sjednem između njih redova,
kako si ti glupa, i otkinem komad. Kako ti je ružna penica, otkinem komad. Pa ti pojme nemaš se za šikret nogomet nikako. Kako ste to tenisice? I samo ponavljam riječi koje oni jedni drugima upućuju. Ne razmišljajući koliko su teške i pokidam svo to srce. I da ih ja pitam, što ste ono rekli, što se dogodi kada mi ono... I onda je to panika. Onda je to strah. I onda je to ovako. Rekao, nema se, sad ćemo ga mi pokupiti. I onda vi vidite na djeci kako oni užupano kupe to srce. Ajmo da ga sastavimo. Nemoguće ga je sastaviti. Ajmo ga zalijepiti nekako. Pa smo ga zalijepili. I ono i dalje više nije isto. I rekao, vidite kako je najobičnija riječ koja kaže ti jedni drugima, kako to utječe na nas. Kako to ošteti. Jel treba da to oštetimo? Jel trebamo da oštetimo nekoga? Nije učiteljica. I onda svako malo to ponovim. I svako malo to srce ide iz godine u godinu. Mi smo u prvom razredu radili priredbu u retrospektivu prvog polugodišta kroz neke stvari koje smo radili, ovako malo izašli iz okvira nastave. I jedna od točaka te priredbe je bilo to srce. I to srce ide iz generacije u generaciju, stvari iz godine u godinu, i ono uvijek stoji vidno. I kad oni počnu prirodno, međusobno da se nešto ne suglasica, onda ja njima gledaj, nemoj, boli. Rekao, nemojte da vam suze idu od tuge, neka idu od sreće. Dajte se smijem. I to su stvari koje vi uvijek morate pričati. I nebitno je koliko pričali, nebitno koliko objašnjavali, i nebitno koliko se trudili. Nažalost, ono se dogodi. I to je najveći poraz. Ne samo mene, ne samo škole, ne samo obitelji. To je poraz društva. Da nam se dogodi da nas se djeca toliko mjerom svađaju, toliko mjerom prijeđaju, toliko mjerom udaraju. I mi se trebamo zapitati, a gdje smo mi pogriješili? Ja znam da smo mi, i da je nama i negdje u kulturi glasni smo. Mi kad se svađamo, ne znamo da se fino svađati. Vas da je to glasno. I postavljam, svi se mi posvađamo u kući, ali uvijek govorimo, gledajte da nisu oni tu u prisustvu negdje. To su stvari koje se čuju. A kako mama i tata, sad ću ja tako i njoj. I to su stvari koje mi jednostavno svezane su nam ruke. Tu mi možemo pričati. Ja bi mogla svaki dan samo o tome govoriti. I opet, nažalost, znam da će se dogoditi. Mm-hmm. To je to što si malo prije rekla s tanjurom. Biže, što dijete vidi da jedemo, to će jest. Što dijete vidi da radimo, to će raditi. Ja se kladim da se nitko od tih roditelja ne bi usudio priznat da tako razgovara. Možda nisu ni svjesni da tako razgovaraju. A čak cijelo naše društvo, općenito kad pogledaš tu sliku društva i negative i nekog, ne znam, ono mržnje u tim komentarima, neprihvaćanja bilo čega drugčijeg, različitog, potrebe za kritikom, da ukažeš na nešto kao šta ti sad tu pametuješ. Znači ono na široj je to razini je to problem je to je ja uvijek nekako imam svoj mali svijet, imam svoje prijatelje, imam svoju obitelj i svi smo nekako postavljeni da će biti sve dobro, nekako vjerujemo da će biti dobro i vjerujemo u dobre stvari, vjerujemo u sreću, u smijeh, vjerujemo da vrijeme trebamo provoditi da se smijemo, a ne ga provoditi u lošim nekim momentima. Svakako dogodi se i tuge i smrtnih slučajeva i težine života, sve se to dogodi i prirodno reagiraš na te stvari, ali nekako tražimo, taj moj mali svijet traži da je svaki taj neki slobodni trenutak negdje usmjeren ka nečemu dobro. Mm-hmm. Nama je postavka, ja imam osjećaj da ako sam ja rekla slušaj Ana, ništa ti to ne valja, da sam ja pobjedila. Ja sam super. Ja sam tebi rekla da ti to ništa ne valja. Ja sam odlična. Yeah. I ta jednostavno, ta takva postavka mindseta, više ne znam ni kako da nazovem, koji se ustalio
i koji je sve jači i jači, sve otvoreniji i otvoreniji. I svi sve više imaju za pravo sebi doći i reći neke stvari, a misleći da nema posljedice. Da. I tu je problem. I ja znam da je roditeljima teško. Mislim, ja uvijek kažem, nas je društvo, nas je učitelje društvo nekako sklonovo u stranu. Nekako smo postali krivci za sve. Ali ja svjedočim promjenama na djeci i znam da se događa nešto i znam da je razvod braka. I znam da je, na primjer, ekonomska situacija teška i da tata ovog momenta odlazi na put na pola godinu. Ne znam ja zato što je meni netko rekao tu informaciju. Ja znam zato što vidim dijete to. Ja vidim dijete koje dođe s težinom u učionicu i to životnom težinom odraslih. Razumijete? I onda vi znate da su se neke stvari prebile preko tog djeteta, a on još nije dovoljno velik da to niti razumije, niti shvati, niti se nosi s tim. Da. I onda vi gledate dijete koje kopni, koje neće da kaže radi stida ili radi one rečenice koja je ono i donekle i razumljiva, ali donekle i treba je malo preformulirati, je to ono što se priča u kući treba da ostane samo u kući. Da dijete šuti, a vi vidite da se nešto događa, da vi pozovete roditelja, sve je u redu, učiteljice. I onda vi dolazite svaki dan na posao da se pitate prvo jesam li ja što pogriješila, jel mu tko što od ekipe iz razreda uradio, pa onda glumite policajce, preispitujete, pitate i ostalo, pa onda vi okolo kole i onda je najteže, naše su čitanke pune empatičnih tekstova, mislim imate vi tekstova koje ja teško pročitam, gdje sam ja uvijek negdje na rubu poluplača. I onda kad vi pročitate tako tekst koji se odnosi na obitelj i vidite samo krajičkom oka u predzadnjoj klupi dječaka ili curicu koja plače ovolike suze. I onda bih ja trebala poslije toga da se izgasim i ne budem više učiteljica. Onda ja dođem kući i promatram i razmišljam zašto i kako sutra pomoći. I znam ja biti odsutna i u svojoj obitelji jer ja imam... Ja vidim, a ne mogu riješiti problem i to je najgore kad ste svjedok nečemu kao učitelj, a ne možete jer vi kad god pozovete roditelje sve je u redu, a nije u redu. Ja ne mogu biti neprofesionalna pa biti bahata na tom razgovoru reći ono što nije u redu. Vi vidite svoje dijete kako vas nije stid i srama, najradije bih nekada rekla kako vas nije stid, pa to je vaše dijete. Pa jel vi vidite? Nemojte to. Ali jednostavno to je taj neki moralni kodeks koji vi imate koji ne možete preći. Da. I to su stvari s kojima se mi svaki dan nosimo. I meni zna nekada, ja znam, opisno se vidi, ja dođem kući, Oliver sam pita je li sve u redu, je rekao da se nešto događa. I vi sad samo počnete razmišljati jer vi imate potrebu da spasite i da pomognete. I zato poziv na početku da se vratim, ja se ne mogu isključiti, ja sam učiteljica 24 sata, ja ne mogu to u podne, više ne mislim o tome, morate misliti o tome. I susrećemo se sa svim. Evo samo korona, kad je bio taj period zatvorenosti, ljudi su gubili poslove koje su radili, ne znam, na građevini ili bilo gdje. Mislim, sve je stalo. I vi sad samo odjednom vidite da je to neka vrsta besparice, da je to vidite straha, vidite vi na djeci, znate, nije sve jedno. A vi trebate i dalje da će sve i dalje dobro i bit će sve dobro i ohrabrujete djecu i nema da se potone, ide to, a vi vidite da obitelj je teško, cijelo. Da. I onda su to neke stvari koje jednostavno i roditelji kad zaborave da smo mi svjedoci tomu,
zaboravilo je, čini mi se, davno društvo i što je meni teško, što jednostavno ne vjeruju nam samo malo više. Jer djeca su izuzetno iskrena i ako neće reći, oni će pokazati, on ne mogu sakriti. Djete ne može da sakrije. Možda će danas sakriti, ali kroz 3 dana neće. To su stvari koje mi jednostavno trebamo naučiti prvo sebe uložiti u naš emotivni stadij, ja to kažem, zato mi ne sagorjevamo u smislu da smo umorni, nego nas emotivno nepravda ubije, učitelj. A to je. Svjedočimo nečemu što znamo da nije dobro, a opet... Kako komentiraš tu nepravdu društvene slike prema učiteljima, na tragu ovoga što govoriš, da učitelj nije samo onaj koji uči slova, informacije i brojeve, nego je svjedok te obitelji i odrastanja tog djeteta i stvarno može biti najbolji prijatelj roditelju. Jeste. Ali s druge strane nije više slika u društvu prema učiteljima iz poštovanja i iz ljubavi, nego sa puno kritika i primjedbi i možda i opravdanih, nisu otvoreno će biti. Tako je, jer ne smatraju svi to pozivom. Neki to zaista samo odrađuju. Kako se ti osjećaš sad radeći to iz dubine svoje, osjećajući kao poziv, a u okolnostima da tvoja profesija nije tako cijenjena kao što bi trebala biti? Tu u odnosu na društvo naša profesija treba da prestane da se objašnjava i pojašnjava. Nekako nam je čudan svijet danas došao. Ja mogu pričati, objašnjavati, pokazivati sve, ali ako je to u naumu startno bilo da to ne valja, ja ne mogu to njemu ispraviti. Ja ne mogu pokazati nekome. Na kraju ja mogu biti podrška i direktno me može ocijeniti valjam ili ne valjam dijete i roditelj. I ta mi je ocjena bitna. Što mislim moja mala druga obitelj, to su moja djeca i roditelji. Ta moja mala druga obitelj, ako kaže Tanja, ok, dobro ti to radiš. Onda radim. Ako mi kaže ne valja, ne valja. Jer oni su direktno, a hoće li tamo netko 5. i 10. koji ne znam uopće tko sam, što radim, čime se bavim, koliko vremena provodim za ovo, za ono, što će on reći, ma jedno je ta priča dosadna. Meni to ne dodiruje. Ali smeta me kada netko tko nije moja struka će doći i meni početi govoriti kako bih ja trebala to da radim, jer on smatra da ja nešto ne radim dobro. I to me smeta. Ja se ne mišam nikad doktoru. Ja neću doći reći doktore, slušaj, to što si ti meni rekao. A ništa ti ja to ne. Ja znam da je meni to. Mislim, i doktori se počinju susretati s takvim, postavkama. I onda jednostavno nemam potrebu da mi dođe netko da mi kaže bravo. Ne hrani me to. Mene hrani dječji osmijeh. Ja od toga živim. Meni je to bio ispit znanja koji sam danas dobro uradila. I sebe sam tu ocijenila. Oni su bili svi sretni, svi su zadovoljni, naučili smo nešto. Ma ja sam odradila odlično. Može da priča kogo što hoće, mene to ne dotiče. A da društvo je... Naše društvo uvijek ima potrebu da traži krivca u nečemu. I kad je sve bajno, mora biti neki krivac. Mi smo naučili tako. Kod nas je sve tako. I kad je sve super i kad ne valja, i ovo ne valja, kad je ovo sve dobro, moramo da nađemo krivca. I to danas smo mi, sutra su doktori, prekosutra su novinari, sljedeće godine će biti, medicinske sestre. Uvijek će biti netko problem. Mi smo opće nezadovoljna nacija koja samo ima potrebu negativnost na sve što je dobro, to da se poklopi nekom negativnošću.
A postali smo sve uskoumnija i neobrazovanija nacija po pitanju opće informisanosti. Mislim, mi pročitamo naslov i na osnovu naslova mi sudimo i sad je do neki niz komentara. A uopće se nismo udostojili otvoriti. I zašto imamo potrebu odmah naprvu komentirati? Mislim, malo kad uzmemo evo sve medije, znači izašla je neka vijest i u narednih 5 minuta vi imate 1000 komentara. Kako ste stigli provjeriti informaciju? Da se pitamo, smo provjerili informaciju. Je li to točna informacija? Je li točan izvor? Je li to baš tako bilo? Moglo ovako misliti. Ali nama je bitno, mi moramo imati mišljenje o svemu. Mm-hmm. I samo je naše, isključivo naše, točno i ispravno. Ovo sve ostalo ništa. Slažem se. I još ta površnost. Takva površnost je zapravo i razlog zašto se degradira učitelje. Zato što je negdje priča da radite malo sati, radite nikakav posao kao šta sa djecom nešto pišu i ne znam, budu 3-4 sata. Imate sve moguće odmore, slobodne dane, cijelo ljeto ne radite. Ja sam nešto zaboravila i plaće su vam sjajne. Ne, mislim, a to je više ja ne znam više je li jednog prosvjetnog djelatnika dira ta konstatacija kako ništa ne radimo, kako se mi samo igramo, kako imamo 2 godišnja odmora, kako su nam plaće ogromne. To stvarno više nas nikoga ne dotiče. Mi smo, nažalost, zašto... Neću reći da postajemo lošiji učitelji i lošiji nastavnici, ali da onaj plamen u nama koji je gorio kad smo krenuli u ovaj poziv da radimo se sve više i više gasi, je to što je naš posao u jednom momentu više administrativni posao nego posao koji je predavački posao. Mi toliko toga pišemo, od opisnih ocjena ciljeva, godišnjih, mjesečnih priprava. Popunite ovu knjigu, popuni onu knjigu. Mm-hmm. Ode ovo, ode onaj, opisno ovo, opisno ono, opisno ovo. De knjižicu, de maticu, de to. Ja se uvijek zezam, rekao, najstresniji dio posla mi je kada krenem ovo da završavam knjižice i maticu, rekao, imam osjećaj da potpisujem cijelu Kinu. Nikada kraja tome. Ali sve je uznapredovalo u školstvu. Sve. Osim toga da se mi i dalje držimo, znači, olovke papira i da se to sve mora pisati, ručno. Moj slučajno to negdje da je elektronski da otipkaš. Stvarno ne tipkate? Ne tipkamo. HNŽ nije prošao taj proces digitalizacije vezano za e-dnevnik, na primjer. Zapadno-hercegovačka županija ima e-dnevnik. Čak je e-dnevnik, koliko znam, ali nisam u potpunosti sigurna, u Sarajevskoj županiji, jer nama obrazovanje na nivou županije. To nije jednoobrazno. Ja znam da ZHŽ oni imaju, jer su oni nama držali obuke vezano za novi kurikulum, jer su oni malo krenuli prije u ovu novu reformu kurikularnu. I sad je to puno lakše. Mislim, tu je lakše i roditelju, vi imate odmah direktan pristup kakvo je vaše dijete danas bilo, jer vi tu, na primjer, nastavnici gdje djeca, bježe sa sata ili su bezobrazni i ostalo, on odmah upiše, znači učenice Tanja Bevanda je danas pobjegla sa 3. sata kemije. I ako roditelj dođem kući s posla, Tanja, kako je bilo u školi? Super, majko, sve super. I ja tamo nije bila na kemiji. A gdje si ti bila? Da. Tako da je to i olakšava posao i nama, olakšava posao i roditeljima jer imaju taj neki pristup, iako i to je uvijek mač s dvije oštrice, moramo tu biti i kao roditelji, ali negdje nenapadni, ne visiti stalno i pratiti svoje dijete, jer mi ništa nismo napravili. Jer djeca najviše nauče na pogreškama, moraju pasti da bi se ustali. Da, moraju. Znam kad smo baš komentirali za e-dnevnik, kao dijete ne stigne ni ispraviti, možda bi ja da ni ispravio, ali mama je već vidjela, već je bilo, što si, kako si. Tako da su to neke stvari koje stvarno, kako bih ja rekla, ja možda mrvicu drugačije sve to nekako da radila, ja bi educirala sve u isto vrijeme. A jesi ti sad po novoj reformi ili po staroj radiš? Nisam. Ja sam oslušala predavanje i edukaciju za novu kurikularnu reformu, međutim te godine kad sam ja uzela prvašiće,
u Mostaru su 3 osnovne škole krenule eksperimentalno, znači prvi razred po kurikulu. I čini mi se 6. Da. I meni nije kačio, moju generaciju nije kačilo. Znam po kolegama, bilo je kolega koji su rekli da je to sasvim ok, bilo je kolega koji su rekli da im nije ok, bilo je kolega koji su govorili da je to konfuzno i zbunjujuće. Negdje smo se jedno dogovorili da su nam malo djeca mala, u stvari da malo godina imaju za startno, 4 sata uvođenje stranog jezika odmah od prvog razreda, ti međupredmetni sadržaji. A na kraju, evo ide. Mogu iz perspektive mame, ako je 9-godišnja škola uvedena i taj prvi razred je prijelazni između vrtića i škole i to je funkcioniralo do sada i to je upitno kako je, jer uvijek kad ti čitaš tamo one ishode i ciljeve, to sve zvuči idealno, ali onda je u nastavi drugačije i opet bude samo do konkretnog učitelja kako će to provoditi. Ali znači taj razred prilagodbe meni barem zvuči, ja isto nisam upućena, moje dijete još nije u školi. Razred prilagodbe pretvorio se u prvi razred onoga što smo mi nekada kretali za 8-godišnje obrazovanje sa 7 godina. Bravo, Ana. Mi smo se negdje kroz razgovore kolege, mislim mi svi imamo pristup novom kurikulu, sadržaju, količini, obradi i svemu tome. Nekako on više formom gradiva i tim što djeca uče od prvog razreda odgovara nekadašnjem 8-godišnjem obrazovanju. I smatramo da bi kurikulum najbolje zaživio da nam djeca kreću sa 7 godina i da to nekako ide na 8-godišnje obrazovanje i mislim da bi to bilo pun pogodak. Pa da. Jer reforma, evo na primjer u Hrvatskoj reforma traje preko 10 godina i više i stalno oni se bore i to je prirodno i to je normalno i vrlo je bitno svim ljudima objasniti i nadležnim institucijama i ne samo nadležnim institucijama već i roditeljima i svima da je taj proces koji se odnosi na kurikulum nije nešto što će sad donešeno i to će sutra da bude vrhunski. Nemoguće, jer je obrazovanje živa materija, to se stalno mijenja. Znači, to su stvari gdje vi morate biti fleksibilni, gdje se stalno mijenja. Znači, vi stalno imate neku oscilaciju. Krenete od samog sebe. Uhvatit ćete razred koji će nešto što se trebalo obrađivati 2 mjeseca, uspije za mjesec dana obraditi, usavršiti. Zašto bi ja gubila naredni mjesec dana na to? Ajmo nešto što nije išlo. Mislim, to je ta neka fleksibilnost koja postoji. Tako isto i ovaj kurikulum. Nama je to trenutno, ajmo reći, i poznanica i nepoznanica, jer su nam ciljevi i ishodi su nešto što smo mi već prošli, jer 9-godišnje obrazovanje je nama donijelo te ciljeve, ishode, opisne ocjene, jer nama tek brojčana ocjena kreće od drugog polugodišta 3. razreda, do tada smo sve u opticaju opisne ocjene, tako da smo s tom terminologijom smo mi upoznati, s gradivom znamo ga, ali je stvar u tome što smatramo da nam nisu dovoljno zrela djeca da u prvom razredu uđe i odmah to krene. Slažem se. Tako da, kad bi se malo šire, mislim, vi imate stručne ljude koje se bavi tim poslom. Može to biti na kraju krajeva i osoba iz realnog sektora, direktno iz škole, koja je osjetila kako dinamiku rada. Pa uzeti u razmatranje možda vratiti 8-godišnje obrazovanje. Nije ni to loše. Bile su države koje su krenule 9-godišnje pa vratili na 8-godišnje. Vidjeli su ljudi da ta forma ne ide. Mislim, da, meni stvarno nije jasno to ustrajanje. Ja nisam srela roditelja ili prosvjetnog djelatnika koji je rekao ovo je pun pogodak, meni se ovo skroz sviđa. Nisam ga srela. Evo, odgovorno to sad tvrdim. Nema, zato što ima niko nije time zadovoljan. Nije. A niko to ne mijenja. Znači, ali pratiš isto i tu djecu koja sa 6 godina kreću i pogotovo sad po ovome, evo, ne mogu ja to tvrditi, ja ne radim, ja ću opet samo to teoretski uokviriti. Znači, ali ako dijete ne usvaja ono što si ti zamislio, nije spremno za to, pa ima promjena. Tako je. Zašto kao da je to neko sad uklesano u kamen i mora se tako raditi? Isto kao što ste promijenili da ste ubacili 9-godišnju, tako možete izbaciti.
Ma negdje smo mi svjedoci, mi smo to pričali, pogotovo razredna nastava, učitelji koji su iskreni i otvoreni. Vidite, ja imam kolega koji uopće neće da pričaju ono što se njima događa u učionici. Kako misliš? Pa mi imamo zbornicu gdje dijelimo iskustva. Dobro. Ja dođem i kažem, ja sam se polomila, nikako da mi razumiju, nikako, ja ne znam kako, ima li netko način kako da im objasnim. Dobro. I imate kolege koje šute, koje uopće ne pričaju. Znači, ne dijele što se događa u učionici, ne dijeli jesu im napredovala djeca, stagnirala, ništa, to samo se šuti. I ja to odrađuje. Ja poštivam, svi smo mi različiti. Ali kolege koje razgovaraju i koji su iskreni, meni je bilo šok da su mi djeca prije, eto kad je krenulo to 9-godišnje, moja prva generacija koju sam radila. Meni je tako teška bila spoznaja. Sam imala djecu koje su tek bili 3. razred i naučili čitati s razumijevanjem. Jedno je naučiti čitati, a drugo je naučiti čitanje s razumijevanjem. To su totalno 2 stvari. Čitamo, ali slovo po slovo, slog po slog, riječ po riječ, a to je rečenica. A šta sam pročitao? Ne znam. To je čitanje. A čitanje s razumijevanjem je da ja razumijem šta sam pročitao. Mm-hmm. I onda sam meni to je šok bio. A ja sam sve radila kako piše, kako treba. Malo pomalo, sve kako je piše. I ja govorim, Bože, mi smo krajem 1. razreda znali svi čitati i razumjeti sve. Što nam se događa s djecom? I onda smo shvatili da nam djeca uđe u 1. razred. Prvo polugodište je proces socijalizacije. Zatim u 2. polugodištu krećemo da učimo slova. Oni kao nešto malo počinju čitati. Ljetni raspust. Onda uđemo u 2. razred i onda učimo mala tiskana slova. Jer smo učili u 1. velika tiskana, sad učimo mala tiskana i sad opet nešto malo čitamo. Pisano slovo, moramo odmah pisano slovo, moraju se pisano slovo. I vi sad se uhvatite u tom totalnom nekom kaosu i da vi primijetite da dijete čita, ali ne razumije. I šta smo dobili? Došli smo do 3. razreda, vidite, do 3. razreda da tek on mogu razumjeti šta su pročitali. I mi smo svjesni toga i mi stalno pričamo. Ali nekad imamo osjećaj da nas niko ne čuje. Mm-hmm. Da zajedničku muku i borbu podijelim ja i taj roditelj koji dan noć čita s njim, objašnjava slike, pokazuje, više ne zna što ne radi, da shvati. I onda dođe samo jedan moment jer je dijete sazrijalo sasvim dovoljno, da je počelo biti svjesno onoga što je pročitalo, u stvari da je počelo slušati sebe što čita. Razumijete? Jer su se sva čula, osjetila su se sva upopalila. Mm-hmm. I ne govorimo mi uvijek bez veze da je najbolje čitanje, najbolje učenje kada čitaš na glas. Jer su svi su senzori upaljeni. I onda je dijete tek počelo tu u 3. razredu da sluša sebe. Aha, ok, imam osjet uho, sluh, aha, slušam što čitam i sad razumijem. To je proces sazrijevanja, jel to ide tako. Ali samo su trebali narast, ali nas niko ne čuje, džaba nam čitati na glas. Majke mi, eto, takav mi je dojam. Imam isti tako da. I mojih puno kolega. Samo meni je tako žao što, mislim, ja se divim svojim kolegama. Imam kolega koji rade 15 plus godina od ugovora do ugovora i nikad nisu odustali. Mm-hmm. To je već moment kada se mi pitamo, to graniči s ludošću. Pogotovo zato što živimo sad u svijetu gdje je stvarno tržište otvoreno. Gdje te više ne uvjetuje neka struka da ti nađeš posao negdje drugdje gdje ti možeš zaraditi tako sebi plaću jer je tržište se stvarno skroz otvorilo. Mm-hmm. Ali on i dalje ustrajan u učionici zato što je voli. Mm-hmm. Voli je. Ma neće da odustane. I onda na kraju kad bi imao potrebu da kaže, poslušajte me, znam kako im mogu pomoći. Oni se ne čuju. I to je ono što nas već... Tu negdje gore na vrhu je neka maćeha koju uopće nije briga za ove male dolje. Tako da, kako bi dobro bilo da nas neko iz maćehine obitelji posluša. Baviti se obrazovanjem ovdje i na nekom višem nivou i na nekom nižem nivou na kojem sam ja je stvarno izazov.
Prvi ne znate uopće s kojom, i ovi gore na vrhu, uopće ne znaju s kojom materijom oni vladaju. To je tako. Odnarodili se, što kažu kod nas. Ja imam osjećaj kad bi oni čuli, na primjer, ljude koji su iz struke koje rade puno više godina nego što radim ja, koji rade po 25-30 godina. Što se događa direktno u učionici? Oni bi stali i zapitali se, jer ne valja. Jer ja imam osjećaj da nije ni njima baš do cilja da ih stalno netko proziva kako ništa ne rade i kako ništa ne valja. Samo što ljudi više u neka doba ne žele starije kolege da ti dođu i da kažu slušaj, ne valja ti ovo biste trebali mijenjati. I inače i obrazovanje se ne mijenja preko noći. To je prosto nemoguće. To treba i roditeljima objasniti i ja sama sebi stalno govorim, ja sam takva, stvorim plan, ja to moram sad, ja to znam da to može. Mislim, znam ja da to može, ali ne može to Tanja preko noći. Da. To je znači proces koji treba da ide. A ovako ćemo reći, kurikulum novo je i ok je, tek je krenulo. Pustit ćemo da vidimo kako će to da se razvija. Borit ću se Ana i ja i ti ćeš da se boriš od 9. mjeseca 4 puta. Sve će to da krene puna borba. Pa vidjet ćemo na kraju. Na kraju ćemo se naći kad prođe ovih 9 godina i rećemo Ana i kako prođe Znaš šta me još zanima? Imam dojam da recimo pedagozi starog kova, s čim se ja i slažem, ali još kažem nisam majka školarca pa ne mogu reći kako je u praksi trenutno. Znači pedagozi starog kova kažu pustite djecu da su samostalni i brinu se o svojim zadaćama i svemu to što ide. S druge strane, u zadnje vrijeme ja sve češće čujem roditelje koji kažu da je to nemoguće. Je li to previše zadaća? Je li to roditelji učitelji loše rade svoj posao pa ne nauče to dijete već na satu nešto što je potrebno pa da on kroz zadaću koju je dobio to potvrdi, samo utvrdi, to je valjda smisao. Ili onda to znači u učionice i ne ide kako treba. I kako to da onda roditelji sate i sate provode sa svojom djecom i uče? Sa mnom nikad niko nije učio. Rano krenu u školu. Opet to, a? Pa to je od 5,5 do 6,5 godina, to je to razdoblje. I sad na upisu dijete, na primjer, ima 5,5 godina i jedno dijete ima 6,5 godina. Ne mora značiti nužno da je ovo s 5,5 slabije u odnosu na ovo. Ne mora. Ali u tom razdoblju tjedan dana je puno. Na oči je tjedan dana puno. To se vidi. To su izuzetno počnu djeca rasti samostalnije. Samo se jedno jutro probude totalno ozbiljniji. Ne moram 3 puta reći nešto. Dovoljno je da jednom kažem. To su te stvari. Sad se nama događa situacija da pedagozi to što kažu i treba. Oni će naći sebi modu. Ja imam, na primjer, modu tako što naučim ih, ja uđem na sat i kažem plan rada danas. Danas radimo to, danas radimo to, danas radimo to i danas radimo to. Pošto su mala djeca, oni još ne znaju, dogovorimo se za stikere. Žuti je hrvatski. Zeleni je matematika. Plavi je priroda. Stiker nosiš onaj koji imaš za domaći. I to stoji. To je kao čart ploča, ja stavim i to stoji. I idemo prvo tako. Oni su ponijeli papirić. Ja kažem roditelji, kada dijete dođe sa žutim papirićem, on ima obavezu iz hrvatskog jezika. Nemojte lutiti. Kako su oni navikli, dijete je sad naviklo kad dođe kući, kaže, imam zeleni ili imam žuti? Imam. Sad prelazimo s tog stadija, vrlo je bitno da djeca napreduje. Ne valja uvijek držati jedno drugo. Sad ćemo da budemo odvažni i sad ćemo da zaokružimo brojeve. Zna li netko tko je ovo broj? I sad tamo stranica 23. I onda ja obožavam. Šta je ovo? 2, 3. Stranica 2. Stranica 2, 3. 2, 3. 2, 3. 2, 3. Uzmite sada. Zaokružite stranicu 2, 3. I onda se vi smijemo. A to je 2, 3, 2, 3, 2, 3, 3, 2. Polako ide pa zaokružujemo. Modul rada. Pisana slova. Radimo prepis s ploče, ja tu uvedem, polako oni vježbaju i ja imam standardni, to su 3 zlatne petice.
5 veliko, 5 malo, 5 rečenica. 3 zlatne petice. I oni to znaju. Djeca pamte to na foru. Ne pamti on to kao domaći. On pamti to kao foru. 3 zlatne petice imamo. Što je matematika? Učiteljica, hoćemo zaigrati, hoćemo. A kako mi zaigramo? To su bonus zadaci. Oni znaju što trebaju da rade. Hoćemo bonus. 5 bonus. I onda ja to njima... I to su tajne, ne smijemo otkriti. Ne moraš, ajde. Dobili smo nekako sliku. To je nešto naša interno, kao vrste jedne nagrade. To je bonus za koji oni rade dodatno zadatke da bi im se to dogodilo. I onda vi imate... Da, dobro, to je motivacija od strane učitelja. Tako je. A što se tiče roditelja, roditelji moraju da prate uputu isto kao što i oni prate uputu. A kako će je pratiti ako im neću reći ja? Ja sam tu na tom prvom roditeljskom sastanku osoba koja prezentira svoj način rada i ono što će njih čekati. Ne mogu ja doći u prvi razred na prvi roditeljski nespremna. Ja sam njima rekla, imat ćete te papiriće, djeca će ih nositi sa sobom. Razumijete? I nemojte, molim vas, da ih pitate odmah kad dođu. Pa jesu li te zadaće tako opširne da se to satima radi? Ne razumijem. Ili možda ajde i nekakva uputa od tebe kao od učiteljice, treba li zaista roditelj biti iznad djeteta i pokazivati prstom tu piše što i slično? Ne treba. Što je zadaća? Zadaća je lakše usvajanje onih informacija i znanja koje su čuli tijekom sata, jer je to oni ponove kroz rad. I super je za razvijanje radne navike. Ako će zadaću raditi roditelj, dijete ništa nije naučilo. Dijete će doći i uspjeće uraditi jedan zadatak i meni će donijeti reći, učiteljice, znate, ja sam uspio samo da uradim jedan zadatak, ja sam samo jedan zadatak razumio, ja ovo nisam razumio. Jer učiteljice, ja stvarno nisam stigao. I vi sada stvarate jedan super odnos. Odnos razgovora, iskrenosti i odnos svjesnosti prema nečemu što je on treba uraditi. Ima li ti onih pojeo mi pas bilježnicu, ostala mi na klaviru? Nije, ja sam imala nedavno, pa smo se smijali. Mislim, ja mogu tako sa svojim roditeljima, divni su mi roditelji. Radili smo neke projekte iz prirode i društva. I sad pojedine mame su dobile vrhunske ocjene, vrhunski su to uradili. Ja sam to tako i otvoreno rekla, mame, kako ste uradile? Ja, učiteljice, pa pustite. Otko ste vi znali što sam ja tražila od njih? Dobro. I sad dolaze novi radovi koji su fantastični, ali nisu mame radile, nisu ni tate radile, nego su oni radili. To nisu dali, to je svađa kući. I onda kao mame, evo ja sam mislila da možda je trebalo još malo da oboje. Neće, nema, rekla učiteljica, ja ću sam. I to je super. I sad se događa situacija tako da ja znam roditeljima odmah reći, nemojte to, ništa niste napravili. Kad meni dijete dođe i kaže, pošto imam ja i brat mi slučajno pokupio moju bilježnicu. Ok, dobro. I ništa ja. Jeste ljuti vi sad učiteljice? Nisam rekla. A tužni? Nisam. Učiteljica, prostite, nije mi brat pokupio, ja sam zaboravio raditi. Ja sam tog momenta završila svoj posao. Tako je. Odgovornost. Ja sam tog momenta svoj posao završila. I to tad ja sebi kaže, to dalje kraljice. Da. Pa dijete preuzima odgovornost za ono. Ali naravno da je i prirodno da će izmišljati, lagati. To je na kraju krajeva i znak inteligencije. Što bolje smisle, bolje se izvuku. Svi smo to radili. Ne treba tu sad ni očekivati od djece da budu... Naravno. Ali sam taj osjećaj što kažeš da mogu biti iskreni i priznat ono što se zaista dogodilo, a to je valjda zbog toga što ne očekuju sad iznimnu kritiku ili to kao sad sam ja ljuta na tebe, meni si ti nešto. Ta mene uvijek rečenica ubije u pojam, jer čula sam je od učitelja u smislu kao on meni nešto. Ma šta tebi, čovječe? Pa dijete ide radi sebe u školu, ne ide radi tebe. Ti si tu da pomogneš, da oblikuješ, da
ne znam, da budeš stvarno kao drugi roditelj. Bližimo se kraju. Ne želim propustiti jednu temu, znam da i sama si rekla da je jako važna. Djeca s poteškoćama koja su u redovnom sustavu. Evo, neću te pitati konkretno za tvoja iskustva, mislim da nije u redu za obitelji s kojima si radila. Ali što generalno vidiš i što trebaju znati roditelji djece urednog razvoja, ali i djece sa poteškoćama? Prva stvar je vrlo bitna da ako postoji razred gdje imamo dijete s poteškoćom, kada postavimo roditelje i drugu djecu, shvate da je blagoslov što su im tog momenta djeca u istom razredu. Zašto? Različitost nas čini puno bogatijima. A nikad ne znamo dokle su nam granice. I tu pokazuju jedni i drugi kako se probijaju granice, sopstvene granice. Djeca sa poteškoćama u nastavi će dati sve da ispune formu koliko toliko mogu da se približe njima. To je sasvim normalno. I djeca jedno na drugo utječu. Tako je. A ostatak ekipe razvija nešto što je danas, nažalost, rijetkost, a to je potrebu da pomognu nekome bez pitanja za pomoć. Takvi razredi imaju takav suživot i takvu sinergiju života da djeca, ne treba on reći hoćete mi pomoći, oni sami dolaze i pomožu. I uče tu unutarnju emociju i osjećaj trebaju pomoći iako im niko ne traži pomoć. Jer to njihov prijatelj. Iako neće dobiti ništa za uzvrat. Ništa. I pozicija tu rada je fantastična. Da je izazovno je, mi se učitelji nismo baš toliko educirali za inkluziju. Ja kad sam studirala, nekako se polako počeo uvoditi kao pojam inkluzije. To su išlo neki termin kao djeca s poteškoćama u razvoju i rastu u nastavi i izuzetno talentirana djeca. To je sve išlo zajedno. I onda se kod nas inkluzija javila preko noći. Ne si puno učitelja i mi smo svjesni toga i to je nama je to grč bio. Ja ne poznajem tu dijagnozu, ja nisam učio nikad o takvoj dijagnozi. I kako ću ja pomoći tom djetetu? Nije problem da kako ću mu ja pomoći. Mislim, od ADHD-a do sada imamo i autistične djece i Downovse, svega mi imamo tu. Kako ću ja pomoći? Nije problem to što je neka njega tu, ja se kako da mu pomognem. Da. I onda smo se mi jednostavno nekako udružili. Tad su nam se otvorila puno velikih vrata od strane, psihologa, logopeda, defektologa, ljudi koji se bave pedijatara i toga. Mi smo svi tražili informaciju. Ja zovem i kažem, slušajte, ja imam dijete, molim vas, objasnite mi kako ću ja na koji način uspjeti da razvijem bilo koju dozu grafomotorike. Što trebam da radim? Dajte mi neke vježbe, defektologa. Kako ću? Dajte mi vježbe. Dijete ne mora imati nikakvu poteškoću da ima epileptički napad. Oprostite, ko je od svih nas tog momenta stručna osoba da mu pomogne? Znači, na glupost. Na stvar koja ti se može dogoditi, evo sad ćemo izaći odavde i pašće netko. Kako ćemo mu pomoći? A tek djetetu. Ili djeca koje imaju problem sa šećerom, vi stalno morate pratiti tu koliko mu je, dokle mu je šećer i ostale stvari. Mi se nismo educirali. Nama i osobe koje rade u ulozi asistente, to su divne osobe. I oni se bore, i oni se međusobno i pozivaju i negdje dodatno educiraju i sve. Nama je prebrzo ušla i neka, ja sam sretna, ali mi nismo bili kao sustav obrazovanja spremni prikladiti inkluziju u potpunosti. I nije se dogodila manjkavost u pitanju da je to i djeci nešto falo, da mi nismo dovoljno bili empatični, da mi nismo bili dovoljno zaštitnički nastrojeni njima. Dobro. Što je jednim dijelom i pogreška.
Znači ja sam mislila u početku da jako, ma nema veze, pa neće da pa neka, polako, da ja činim uslugu. Ne. Može pisati, ajmo pisati 4 slova, ajde da vidimo, brzo da vidim to 4 slova. A ne, jer mi je bilo žao svega toga, ja bi pustila. Mislim, nisam ni ja znala kako ćemo. I to su stvari gdje ja mislim da je neka inkluzija valja, inkluzija super, jer mi nikad ne znamo koliko ta djeca mogu. Mislim, tko smo mi da prosudimo njima ili mogu li oni ili ne mogu, ako ne vidimo. Možda, zašto bi mi otpisivali nekoga u startu zato što ima neku vrstu poteškoća? Zašto? Pusti ga da vidimo dokle može. Daj neka gura, neka ide, daj. Bićemo posticaj. Ali trebalo je barem izbaciti jednu generaciju učitelja, nastavnika, profesora koji su u svom visokoškolskom obrazovanju imali predmete gdje bih ja trebala znati poslije toga u startu, ok, djeca sa ADHD-om imaju problem sa koncentracijom, trebala bih da pogledam malo više kako ću da pridobijem koncentraciju. Tako. Ili, na primjer, ok, ima djece koje su disleksičari, njemu ne može redovan tekst da ide, znači treba da bude tekst formata ovakvog, onako. To sam ja sve naučila u hodu. I to je jednostavno, bilo bi puno efektnije, puno bolje da je barem bila jedna generacija učitelja nastavnika koja se u potpunosti educirala za to. I zato ja kažem, mi smo prepušteni sami sebi. Mi živimo od poziva do poziva, od informacije do informacije. Imamo mi edukacije, daleko od toga. Ali to su nekako sve forma edukacije. Danas ćemo učiti to. A nema opipljivo. Daj mi direktan, konkretan primjer. Daj mi. Ja moram. To je živa materija. To moram ufatiti, popipati da i imam vidjeti. dojam da ta isto dio s edukacijama, da isto administrativnog karaktera, kao ono da ispunimo formu, da su to bile neke edukacije i da pitanje je šta možeš uopće ponijeti, kao što ti možeš stvarno koristiti, ali nek se piše. Da ste vi svi učitelji, svi ste prošli to i kao pokrio si papirologiju. Mislim, kakva papirologija, ovamo ti je baš to kaže živa materija. Tako je. Učiteljica, znači osoba od povjerenja, psiholog, pedagog, taj prenositelj znanja, istovremeno jedna jako bliska osoba cijeloj obitelji, tom djetetu, uzor, pokazatelj zapravo i nekog društva, kao općenito, znaš, sad neki si autoritet, ogledalo se, da, i društva i u jednu ruku nekad si možda nekakva medicinska sestra, liječnica, tetka, sve. Pomalo. Što sve učiteljica je? Učiteljica je druga mama. Ja to kažem, nekad sam treći roditelj, nekad sam drugi roditelj, ovisi kako je obitelj. Ako voliš, vide i cijene. Ako ne voliš, vide i cijene. Ja volim. Roditelji, kakav im dan bude, koji mi sami. Djeca su najbolji pokazatelji. Oni su mi znali da sam danas nešto dobro uradila. I oni su mi motiv da nikad ne odustanem od ovog poziva. Tko će ako nećemo mi? Mora netko i tu odgovornost preuzeti. Treba netko i kad pogriješi prema djetetu doći reći oprosti. Ja sam starija osoba, ali sam glupa, oprosti, molim te. Ili doći i reći hvala što si me ti danas naučio da se veselim toj kiki bomboni, jer sam ih obožavala dok sam bila dijete i hvala što sam mi vratio miris i osjećaj djeteta. A kad to pomirimo, ovaj drugi dio administracije i ove borbe oko obrazovanja je nešto što će trajati godinama. Samo ne bih voljela da prisustvujemo rečenici da ako
uništiš obrazovanje, uništio si jedno društvo. I ne želim da vjerujem u tu rečenicu i da će to da se dogodi, a neću uopće da izgovorim da se to događa. Ja sam i dalje neki entuzijasta koji vjeruje u dobru komunikaciju, u dobrotu, u iskrenost i nekako se s tim vodim i mislim da ne može biti ova crna negativna, da ako smo uništili obrazovanje, da smo uništili društvo, ne bih to. Mogu ti reći samo iz svoga dojma da ljudi poput tebe vraćaju vjeru u naš obrazovni sustav koji je pun manjkavosti, ali ta osoba u učionici i dalje je ona koja donosi najveću promjenu, pa evo nadam se da će prosvjetni djelatnici koji su, nadam se, slušali, pronaći za sebe malo inspiracije da se daju više i da se ne puštaju nekoj letargiji ovoga sustava, onom kao pusti, džabati, izgorit ćeš, prilagodit ćeš se, nemoj se prilagoditi. Ako si došao s tom vatrom, nemoj se prilagoditi, ne daj se. I hvala tebi, Tanja, što se ne daš, što se nisi pustila, što kod nas kažu, ko tikla niz vodu. Prekrasno te sluša stvarno. I hvala ti što si došla u ovaj podcast, velika mi je čast. Hvala ti, Ana, puno. Dragi gledatelji, hvala vam što ste pratili još jednu epizodu podcasta Rastući s djecom. Hvala HIP-u koji nas podržava. Ostavite svoje komentare, dojmove na ovu epizodu, jedva ih čekam vidjeti.